Hola, me llamo Katarina, tengo 25 años, soy de Croacia. Katarina Šestić završila je prije dvije godine studij glume i lutkarstva na Umjetničkoj akademiji u Osijeku. A osim što je već igrala nekoliko manjih uloga u hrvatskim serijama, Katarina je spremna za uloge i u stranim produkcijama. ¿Qué quieres? Anda, déjame en paz. Maldita sea, déjame en paz! Odrastanje u malim mjestima ponekad zna biti prepreka mladima zainteresiranima za glumu. Još kad sam ja išla u osnovnu školu u Račinovcima, dakle nije bilo toliko kulturnog sadržaja i nisu bile toliko poznate društvene mreže kao što su danas, tako da mislim da je sada puno veća mogućnost za razvijanje i glumačkog i drugih talenata na svakom području u Slavoniji i u cijeloj Hrvatskoj. Znate li da postoji svijet lišenik? Igračke i lutke su žive kao mi. Nije nisam u to povjerovala, sve dok nisam ovu knjigu čitala. Trenutno radim na autorskom projektu Igora Bakse. Predstava se zove Sretna priča jednog medvjedića. U toj predstavi jako puno pjevamo, plešemo i lutkarimo jer je to dječji muzikl i zbog toga svaki glumac mora biti u kondiciji. Iako su gluma i lutkarstvo isti studij, zapravo se radi o posve različitim zanimanjima koja isto tako zahtijevaju i različite vještine. Razlika između glume pred kamerom i glume u kazalištu je u ekspresiji. Dakle, kazalište trpi puno veće pokrete nego gluma pred kamerom. Kad glumimo pred kamerom mora sve biti iznutra jako, ali mimički puno manje nego u kazalištu. Razlika između glume i lutkarstva. Meni je osobno lutkarstvo možda malo lakše jer kad imam lik ispred sebe, odnosno lutku, u lutkarstvu se mogu odijeliti, dakle vidim tu lutku i vidim što radim i kako animiram, dok je u glumi to malo teže. Vedar duh i razigranost osobine su koje zasigurno pomažu Katarini u nošenju s trenutnom situacijom. Pandemija je utjecala na sve ljude, pa tako i na mene, posao mi se drastično smanjio. Malo je depresivno što traje već više od godinu dana i što mi se izvedbe predstava i dalje odkazuju, ali ne bojim se gladi, imam roditelje koji rade, a i sama sam perspektivna, živa i zdrava i mogu je Premda je glumcima ponekad teško odlučiti se preferiraju li više kazalište ili rad pred kamerama, ova mlada glumica ipak ima svog favorita. Teškom mukom odabrala bih glumu u kazalištu, zato što imate publiku, radite uživo i nekakva interakcija je puno veća, a i sama katarza traje sat i pol koliko traje predstava, dok je u glumi pred kamerom to samo minutu koliko se snima scena. A svim zainteresiranima evo i poziva za predstavu. Hoćete vi doći na predstavu? Dođite! Ja glumim glavnu ulogu!